Reci, dušo, što te muči? Zašto si se kao dijete uznemirila? Što te tišti, reci mi. Pa ja sam ti, a ti si ja. Duša, znaš, četvrtak je, ja čekam te. Naslućujem da ćeš leći sveti sad preskočiti, a ja hranu trebam da te bodrim i životom pojim. Ne želim ti smetati, ali kao što si rekla, ti si ja, ja sam ti. Tijelo. Ma neću zaboraviti do ponoći moliti, Isusovu muku razmatrati i kapi krvavog znoja brisati. Duša. Znam da bi to voljela, ali napast nadjača, tijelo posustane i želi da se naspava. A ja sam kao košuta, žedna Božjega izvora. Od njega ću te pojiti i život ti krijepiti. Ja. Dobro onda, dušo moja, zajedno se spremimo. Ruke ću sklopiti, a ti me u Getsemani odvedi. Obećanje je Isusovo veliko, da će biti s onima koji ga tješe i muku s njim dijeli. Čudesan je susret taj, nebo zemlju dodirne. Kristu goste dolazi da se s nama podruži.